Evo, tema večeras na predavanju Hrvatskom državnom arhivu u Pazinu je Hrvatska i Španjolski građanski rat, pogledi iz arhiva. Ideja da dam neki pregled teme iz moje disertacije, još nekih članaka s kim sam se bavio, od nekakvih faktografskih činjenica o Španjolskom građanskom ratu i o kulturi sjećanja Španjolskog građanskog rata i na kraju neke teme koje sam pronašao iz različitih arhiva i koji su neki izvori, materijale u istraživanje ove teme. I mislim da će biti zanimljivo i imaju neke anegdote o, možemo reći možda, avanturama u različitim arhivama i možda i poteškoće pronaći nekakve odgovore koje mi povjesničari imaju.